izgovara svetoga Augustina biskupa, blaženi koji zaslužiše primiti Krista u svoju kuću. Riječi nas gospodina našega Isusa Krista potiču da budemo nekako jedno, čemu težimo kad se mučimo u rascjepkanosti ovoga svijeta. Težimo dok još hodočastimo, jer se još ne zaustavismo. Još smo na putu, a ne u domovini. Još željno iščekujemo, a ne uživamo. Ipak težimo. Težimo bez lijenosti i zastoja da bismo jednom prispjeli. Marta i Marija bijahu dvije rođene sestre, i to ne samo po tijelu nego i po vjeri. Obje su bile povezane s gospodinom, obje su njega, prisutnoga u tijelu, složno posluživale. Marta ga je primila kao što obično primamo putnike, ali je ipak sluškinja primila gospodara, bolesnica spasitelja, stvorenje stvoritelja. Ona koju duh treba hraniti primila je onoga koga je trebalo nahraniti tjelesno. Gospodin naime htjede uzeti lik sluge, a uzevši ga, htjede da ga u njemu hrane sluge kojima je udjelio to dostojanstvo što ga nisu imali po položaju. To je naime značilo udostojiti se, dopustiti da ga hrane. Posjedovaše tijelo kojim bi ogladnio i ožednio. Gospodin je dakle primljen kao gost, svojima dođe i njegovi ga ne primiše, ali onima koji ga primiše dade moć da postanu sinovi Božji. Izabrao je sluge i učinio ih braćom, otkupio je robove i učinio ih subaštenicima. I da ne bi možda netko među vama rekao, blaženi koji zavrijediše primiti Krista u svoju vlastitu kuću, ne žalosti se, ne mrmljaj, jer si rođen u vrijeme kad gospodina više ne vidiš u tijelu. Nije ti oteo to dostojanstvo. On reče, kad jednom od mojih najmanjih učinite, meni ste učinili. Uostalom ti, Marto, rekao bih da si svojim mirom blagoslovljena u dobrom posluživanju, tražiš počinak kao nagradu za taj svoj trud. Samo si zabrinuta oko mnogo posluživanja. Želiš hraniti smrtna tjelesa, pa bila i tjelesa svetih. Zar ćeš naći kad prispiješ u onu domovinu putnika koga ćeš gostoljubivo primiti? Ili ćeš naći gladnoga komu ćeš razomiti kruh, odnosno žednog komu ćeš pružiti piće, ili bolesnog koga ćeš posjetiti, svađalicu koga ćeš pomiriti, ili mrtvog kog ćeš sahraniti? Svega toga tamo neće biti. Ali što će biti? Ono što je Marija odabrala. Ondje ćemo biti hranjeni, a nećemo hraniti. Tamo će biti potpuno i savršeno što Marija ovdje odabra. S onog bogatog stola skupljaše mrvice iz riječi gospodnje. Želite znati što će tamo biti? Sam gospodin kaže svojim slugama. Doista vam kažem, učinit će gospodar da sjednu i doći će i posluživati ih.